Upravo se nalazimo na otvorenju 14. međunarodnog sajma minerala, stijena, fosila, dragog i poludragog kamenja. Šta reći o ovom sajmu, evo već 14 godina organiziramo, znači, ove sajmove i iz godine u godinu imamo sve veći broj posjetitelja kao i izlagača. Ove godine imamo 49 izlagača iz 7 zemalja, okruženja i Europe. Također očekujemo jednu veću posjetu koja raste iz godine u godinu i evo za ovaj naš skromni mali prostor, ovo je već malo prevazišlo ove naše uvjete. Tako da moramo tražiti malo iskorak, jer naći, tražiti malo bolje uvjete, malo veći prostore, jer situacija nalaže nam tako. Ovdje svi posjetitelji koji dođu mogu da vide, znači, mnoštvo minerala i nakita izrađenog minerala. Tu smo došli malo da izložimo, da pokažemo narodu šta se nalazi lijepo ispod zemljene površine. Jesu li naši krajevi bogati mineralima? Jesu. Itekako su bogati. Što je najprisutnije? Pa kod nas je u Gusovac najprisutnije Hilofan, Čađavac, Morion sa zlatnim rutilom, Morion bez rutila i tako. Već 4 godine sam povratnik iz Norveške, sam se vratio sa svojom obitelji u Kreševo i želim reći da mi je jako drago što evo prvi put ove godine turistički ured u Kreševu prepoznaje da svi događaji koji se događaju u Kreševu zaista su jedinstveni i prelijepi. Najvažniji naravno je svakako naš sajam minerala svake godine koji se održava. Ovo je 14. put po redu koji organizira udruga Citrin, koja je zaista napravila prekrasan posao zadnjih 14 godina i u tom kontekstu možemo reći da zaista ovo već počinje biti jedna prekrasna tradicija i vrlo važan događaj za središnju Bosnu i za Kreševo. Eto opet nas iz Lepoglave, već tradicionalno ovdje dolazimo svake godine, kao i naši dragi prijatelji k nama u Lepoglavu. Sam vidi se da svake godine raste, ima sve više posjetitelja, čak se da i prodati puno više nego što se dalo prije, pa nas veseli da barem u Bosni standard raste, ako je suditi prema ovome kamenju. Dolazim iz Kaknja, već sakupljam 3,5 godine. Imam raznih minerala iz Bosne i Hercegovine kao iz ostalih dijelova svijeta. Moj najbolji mineral u kolekciji je ovaj crveni beril. On je iz Utaha, on je nominovan je za 3. najrjeđeg minerala na svijetu, odmah iza dijamanta i tanzanita. Također imam i najvrijedniji bosanski mineral, to je hijalofan iz Crnog potoka kod Busovače. Imam raznih kristala kvarca, kao i moji najdražiji minerala, to su čađavci. Kroz naš rad, kroz godinu dana, mi pored ovoj naš, znači, završni rad, manifestacija, imamo također i geokamp koji organiziramo u 6. mjesecu, svaki 3. vikend u 6. mjesecu, gdje okupljamo većinom mlade ljude da upoznaju prirodu, da upoznaju minerale, kako se oni kopaju, kako se čuvaju, kako se peru. Na taj način čuvamo ovu našu tradiciju, širimo ovaj hobi i širimo znanje o mineralima i također o našem udruženju koje se bavi sa...